optimist. Ali kako je to osjećaj nakon svega te drame i svega da ste dužni 80.000 kuna? Kad ne trošimo 100.000 kuna na sat, to nam se ne čini tako malo. Ali to je 2 godine života, godina i pol, mislim. A sve je zbog jer ste bili u pravu. Nevjerovatno. Slušajte, ja sam počeo tu proceduru jednostavno zato što općina nije slušala naređenje Ministarstva zaštite okoliša. A kaznilo vas? Na kraju, u stvari, kad sam vidio da općina ne čisti, ne vraća to, taj prostor na prijašnje stanje, morao sam pokrenuti privatnu tužbu. Koju ste izgubili? Koju sam izgubio. Što je zanimljivo, što prvi onaj prvo ročište sam dobio 5 godina poslije žalbe. Pet. Dobro, 86.000 kuna kamata ide na sve to, kako to se plati? Zatezne kamate, to raste svaki dan. Ja gledam preko i građanina, gledam one izvješća fine i svaki mjesec pip, penje se polako. Doći ću brzo do 200.000 ako ne pratim sad. Aha. Za par godina. Dogovori su prestali, kako to? Više ne pregovaraju, donesli novac i to je to. Općina naravno ima svoga zastupnika, pravnog zastupnika, za sve ove predmete koje sam ja počeo, uvijek isti. Mogu li citirati imena i prezimena? No, naravno. Mislim, odvjetničko društvo Kotlar i Vidov, oni imaju potpisan ugovor sa općinom Starigrad i imaju paušalni dogovor. Paušalno dobivaju neku svotu novaca svake godine i za svaki rad honorar. Sve to u redu, oni imaju ugovor, međutim, kako ćete vi platiti vaše dugove? Ne znam, jer od kad sam se počeo buniti, teži mi je doći do posla, a najviše mi je smetala ta kazneni postupak za krađu vode. Ali ukrali ste autobusnu stanicu? To je bilo u startu, da, ali odvjetničko društvo, ne odvjetničko društvo, nego općinsko državno odvjetništvo odbacilo tu kaznu odmah. Znači, osim što kradete vodu, ukrali ste autobusnu stanicu, čiji je rošti, šta se ovdje događa? Ko ovdje krade zemlju, smetlište? Da, u stvari, oni su mene optužili da kradem staro željezo na smetlištu, u stvari, na odlagalištu otpada. To naravno da nisam ja. Ja ne mogu ovo odnositi na leđa. Ja nemam kamiona da to dignem, kran, šta znam što. Onda su me optužili također zato što smo našli medicinski otpad u blizini. Da sam ja u stvari, kako se kaže na hrvatskom, podmetnuo opasan otpad. Infektivni opasan otpad. To i piše čak i u prvoj kaznenoj prijavi za krađu vode. Paralelno sam i zato bio optužen, da bi na neki način ucjenjivao općinu i izvlačio novac. Uh-huh. Ucjenje. Da bi nešto uradili za mene, ali mislim, to je totalna laž.